počela je korizma. 40-dnevna priprava za Uskrs koja počinje na čistu srijedu, a završava na veliki četvrtak pred misu večere gospodnje, kad počinje vazmeno trodnevlje. Hvala Isus i Marija. Da, jutro smo evo liturgijski započeli vrijeme korizme, vrijeme priprave ili možda najjednostavnije rečeno vrijeme pročišćenja. Isus je 40 dana boravio u pustinji, 40 dana postio i molio. Izraelci su 40 godina trebali da bi izašli iz Egipta i da bi ušli u obećanu zemlju, i mi moramo proći tih simbolično rečeno 40 dana, 40 dana posta i molitve kako bismo se pročistili, očistili i kako bismo mogli spremni dočekati vrijeme Uskrsa. I zato je korizma na osobit način blagoslovljeno vrijeme. Uvijek korizmu promatramo kao nekakvu patnju, kao nekakvu muku, kao nekakvo odricanje, ali u negativnom smislu. Međutim, u korizmi je upravo naglasak na nečem sasvim drugom. Naglasak je na vremenu posvećenom Bogu, naglasak je na molitvi, naglasak je na postu, ali postu ne kao nekakvom tjelesnom odricanju, nego, kako netko zgodno reče, postim da bih mogao moliti. I upravo je to svrha posta, osloboditi sebe od sebe da bi mogao biti slobodan za Boga. Osloboditi sebe od svoga ega kako bih mogao biti slobodan za molitvu i kako bih sebi ponovno posvijestio da sam ovisan o Bogu. Moliti znači da nisam sam sebi dovoljan. Moliti znači da sam potreban Boga. I zato me korizma, i zato me post, i zato me ovo odricanje oslobađa od samoga sebe. Na blagdan čiste srijede za vjernike katolike obavezan je post i nemrs, pa je i prodaja ribe nešto veća. Malo bolje, a inače stanje inače dosta loše, jer nema svita, kupovna moć je jako mala i tako je to. Evo, koliko je danas ribe prodano? Pa danas nije možda, danas je otišlo negdje kod 30 kila. Do sad, sad će biti dalje, to ne znam. A evo, kvaliteta, ovo je šuvička pastrva, je li tako? Kvaliteta bi trebala biti dobra. Mnogi su se sugrađani za korizmu odrekli svojih poroka. Odrekla sam se slatkiša, kave, jednostavno neku pokoru da radim za dobro. Svoje i drugi. U ovoj korizmi sam se odrekao slatkiša i gaziranih sokova, jer previše to konzumiram i vidim da su mi počeli štetiti zdravlju malo, pa sam se toga odrekao. Pa nisam se ničega odrekla zato što smatram da to odricanje u korizmi nije baš nešto, da je bitno više dobra djela napraviti, priprema za Uskrs i tako. Žena. I ništa drugo. A zbog čega? Pa ne znam, nije, nema sve ovo ostalo, što god ne niđe staro. Nema ništa za me. Laganja zato što upravo laže da sam se ičeg odrekla. Odrekla sam se cigara zato što pušim već 4 godine i shvatila sam da trebam jednostavno pokušati nekako baciti to. Odrekla sam se cigara i gaziranih sokova. Jer mislim da ni jedno ni drugo nije baš pogodno za zdravlje. Pa znaš šta, ja se nisam odrekao ni od čega, zato što nikad i nisam, jer ne znam čega bi se odrekao. Ne psujem, šta ja znam, možda svi pomalo lažemo, petljamo. Znači umjereno se hranim, ni u čemu ne pretjeriva, ne pušim, ne pijem. Sve umjereno, znači čovjek ne bi trebao ništa. Samo bi trebali svi malo manje da se psujemo, znači kako ovaj, znači nije lipo vjerski čuti ni u jednom, znači ni u jednoj vjeri da ljudi psuju, to je naša najveća boljka, znači psovanje. A ostalo, ljudi, umjereno jedite, znači i omladina, umjereno jedite, puno se krećite. Ja znači svaki dan prosjek proćem oko 9,5 km. Usto vježbam, znači samo
istrajan biti u tome i nema šta, ničega se ne treba odricati, sve umjereno i to je pravi put. Sokova i slatka, pa zato što nisam znao čega i drugog. A prava poruka odricanja nešto je drugačija. Naravno, evo, čovjek je na neki način razdijeljen, podijeljen između ovoga tjelesnog i onoga duhovnog. Ovoga što ga veže za zemlju i onoga što ga vuče gore prema nebu. I zato je odricanje, odnosno post, bez obzira kakvu vrstu posta uzeli u ovome vremenu, znači upravo to oslobađanje od tijela, oslobađanje od navezanosti za zemlju kako bismo se više mogli privinuti, odnosno kako bismo se više mogli uzdići prema nebu. I to je bit, znači da se oslobodim od zemaljskog, da se oslobodim od tjelesnog kako bi bio bliže nebeskom, kako bi bio bliže Bogu i kako bi bio slobodniji za molitvu. Dakle, molitva je ključ svega. Post je nužan, ali post bez molitve nema nikakav poseban rezultat. I upravo post bez molitve stvara jednu opasnost da to postane post radi tjelesnosti, odnosno post koji će se izvana pokazivati, post koji će se odražavati na neki način na mome tijelu, a izostaće moja duša. Znači, izostaće onaj duhovni dio korizme. Na samom početku korizme i mi vam želimo da vam ovo vrijeme bude blagoslovljeno i da se što bolje pripravite za najveći kršćanski blagdan Uskrs.